Lijep pozdrav i hvala na dolasku u Čakovec. Ja sam Damir Strnec i ravnatelj sam graditeljske škole Čakovec. Znači, naši učenici, učenice i strukovni učitelji sudjeluju u prvoj fazi obnove željezničke postaje Buzovec. Nalazimo se na dijelu najstarije pruge na ovim prostorima, znači 42 km pruge, prvi put je otvoreno 1860. godine, Kotoriba, Macine, Čakovec, Pragersko i dalje. Radove koje izvodimo, znači skinuli smo sve loše dijelove, zgrada je bila u prilično lošem stanju, izvršili smo kompletnu renovaciju zgrade i stolarije i, kao što vidite, rukohvata, stepenica, svega. I nakon svega ide završni sloj boje. Odvojili smo bijelu boju fasade i sivu boju za te podnože fasade. Rusa Trajkova iz gospodarske škole. Strukovni sam nastavnik, predajem pismo slikarima, drugoj i trećoj godini s kojima ću i ovdje nastupati na Buzovcu. Dakle, radit ćemo murale. Murali će biti na neki način inspirirani drvenim tradicionalnim igračkama Međimurske županije i licitarima. Ja sam Sandina Turk, imam 17 godina, idem u graditeljsku školu Čakovec. Zanima me crtanje po zidovima, farbanje, gletanje, brušenje. Ove godine graditeljska škola dobila je mogućnost pokazati svoje znanje i vještine. U ovom projektu sudjeluju učenici pomoćnih razreda, ličilac, oboslikar i redovni razredi, smjera zidar, zatim soboslikar, ličilac, dekorater, monteri suhe gradnje, stolari i drugi. Evo, suradnja se uspostavila sa Međimurskom županijom i HŽ infrastrukturom, prepoznali su našu školu, zatim gospodarsku školu koja će izvesti mural na fasadu. Kako vam govori, jer u vas za čas glavamo nema. Biti super, pošto u školi se moramo učiti. Na praksi isto, ali... Na terenu imamo bolje. Ja. Bolje se učimo. Tako. Ja sam Zdravko Kolarić, stručni učitelj praktične nastave. Imam na nauci zidare, montere, montere suhe gradnje i mi smo na ovom objektu, znači, sanirali fasadu, dijelove koji su bili loši, koji su već odvojili od opeke, to smo poskidali, sanirali smo po pravilu službe, znači sve smo morali baciti normalno špric, grubu žbuku, vanjske dijelove smo sanirali tako da smo prilagodili fasadu baš onakvom tehnikom kako je nekad rađeno. Znači, špric fasada pomoću takozvanog ježa, to je hirofa se je bacala. Djeca mogu dobiti, znači, u tom trenutku nekakve važne smjernice, tehniku rada, poznavanje materijala, biti raznolikost poslova, puno im je zanimljivija nego monotono u radioni. Ponosni smo što kao škola možemo
sudjelovati da nam lokalna zajednica bude ljepša. Pazite. Hvala.